Bili Luka Modrić treba, trebao se od nogometa oprostiti u Dinamu. Što misliš Aha, o tome? Pa to nije pitanje za mene, to je za njega. Evo, mole za tvoj komentar. <laughs> pa ponavljam, ovaj, jako će ovisiti o tome kako se on pa bude prosti, pa, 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 da, pa da Lozo HNL nema četiri, nego recimo pet predstavnika u nekom finalu budućem. Da, ukoliko se bude došao <laughs> Dinamo, sigurno neće više ići u reprezentaciju, jer to mi je ovaj, nekakva logika. Bili se trebao, pa Dosta igrača je ovaj, imalo uvijek tu želju, između ostaloga i ja. Nekome se dogodilo, nekome se nije dogodilo. Ovaj, svaki pona osob mora o tome razmisliti i, i sam odlučiti. E, s obzirom na nivo kojim je Luka igrao ovaj, do sada i ako sada prestane sa, ne znam, nakon ne ove godine jer što kaže Lozo, ja sam isto uvjerenja da bi njemu real morao produžiti još jednu godinu jer s obzirom što, šta sve pokazuje nema nikakvog razloga. Jedino ako ćeš lijepo gledati OK ima 37 godina a sve drugo, ako zažmiješ i ne teren. vidiš tu brojku, mm -hmm. ti ga jednostavno moraš produžiti. Jer uh, na kraju krajeva i ove utakmice koje su igrali poneke bez njega, to, to ovaj, no, ništa nije bio prepoznatljiv. <laughs> I to su, ja imam, ovaj, pratim malo i te španjolske medije i to sve, uh, definitivno svi to primijetili. I s obzirom na to vjerujem da će Luka još sigurno godinu dana ovaj produžiti u Realu, a nakon toga da li će ovaj osjetiti potrebu da se vrati u Hrvatsku, da živi u Hrvatskoj, da još možda igra, jer će moći sigurno ovaj, jer kako čovjek igra, mogu bi možda i sa jednom <laughs> igrati. Ovaj, tako da ja bi volio to, evo iskreno rečeno, meni bi to bilo predivno, ovaj, tako jedna stvar, ali naravno kažem pitanje je za njega i odluka će biti definitivno njegova, niće čja mm -hmm. drugo.